I ćao svima, dobrodošli u još jedan klip i danas ću vam pokazati kako da ubacite bilo koji auto u GTA 4. Sve što je potrebno raditi je skinete program Spark EV, odnosno Spark 4 i kada skinete dobit ćete ovako nešto. Onda na vrhu vam je ovdje program za ako imate GTA 4 Liberty City, a ovdje ako imate običan GTA 4. Znači ja inače koristim ovaj, imam običan GTA i ovdje je bilo koji sajt gdje imaju modovi za GTA. Ja inače najviše koristim GTA Inside i kada odete na taj sajt idete ovdje Grand Theft Auto 4 i odaberete ovdje piše Cars. Zatim odaberete koju ćete marku, idemo Ford i ovaj Mustang je lep, znači ići ćemo njega i sad samo kliknite na download. Kliknemo start download i sad čekamo da se skine. Evo, skinuo se, znači sad samo uđemo i uđemo u program. Znači ovako. Sada ovo ćemo izbaciti na radnu površinu i ubacit ćemo jedan folder. Evo ovako, zatim sad idete open i nađete gdje nam je GTA 4. Zatim imamo PC, idemo models i vehicles. I zatim sad možete staviti mjesto ovog auta koji je već postavljen sam Super GT, a možete staviti mjesto nekog drugog auta. Ja ću prije staviti mjesto Infernusa. I ovdje također preimenujete kao Infernus. I sad vidite da piše infernus.vtd. Samo kliknite na to, idete import i nađete gdje vam se nalazi taj folder. Znači evo ga, taj folder tu i piše infernus.vtd. Zatim idemo infernus.vt, idemo open i idemo prvo rebuild. Ok, idemo save. I eto, to bi bilo to, hvala što ste gledali klip, ne zaboravite da lajkujete, šerujete, komentažite video i da se subscribe-ujete na moj kanal. Vidimo se u nekom sljedećem klipu i to je to.